Poštovani gledatelji, dobro vam dan u emisiji na dnevnoj bazi Libertas televizije. Naš današnji gost je direktor komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik, Ivan Maslač. Ivane, dobar dan i dobrodošli u naš studio. Dobar dan vama i hvala na pozivu. Evo, mi se ovako volimo vidjeti svako 2-3 mjeseca da vidimo kako je stanje. Zadnji put kad smo razgovarali, pošli smo s idejom da će sve ono što prognoziramo, mada je danas teško išta prognozirati, sve ono što smo govorili, kakvi su planovi bili, da pređe sve te planovi da bude bolje. Nekako se čini da je to tako. Je li situacija bolja nego što se očekivalo, možemo reći tako? Pa evo, sa naše strane Zračne luke mi smo imali nekoliko scenarija. Naravno, ni tada kao ni sada nije lako bilo što prognozirati. Tako da smo imali nekoliko scenarija i možemo reći da smo na nekakvom srednjem boljem scenariju u odnosu na planirano. Kao što vidite, i po gradu turista imamo i aviokompanija zadovoljavajući broj, imamo broj destinacija zadovoljavajući broj, tako da brojevi za sada su dobri. Dokad će to trajati, niko to na današnji dan ne može prognozirati, ali evo, vidimo iz dana u dan da ta dobra situacija traje, tako da evo, na nama je da se nadamo da će to tako ostati i tijekom rujna i nadamo se tijekom listopada. Evo, čim se prestalo govoriti o svakoj novoj aviokompaniji i svakom novom letu koji dolazi, koji je najavljen, situacija je odmah bolja. Čim su počeli letovi, ja pretpostavljam da su novinari zvali za svaki let, za izjavu, za potvrdu, za brojeve putnika. Sad je situacija barem po tom pitanju malo popustila, znaš da je dobro. Tako je. Dakle, ljudi rade i dobro je da rade. Dosta je zaposlenosti po pitanju turizma na području i našeg grada i naše županije. Ove godine smo mi imali, možemo reći, rekordan broj novih aviokompanija, dakle 7 novih aviokompanija. Dakle, u ovoj cijelom pandemijskom vremenu imati 7 novih aviokompanija je nešto što je jako dobro. Poučeni prošlom godinom, svi smo bili skeptični. Tako da, evo, sve se to realiziralo, možemo reći od nekakve sredine 7. mjeseca, pa već i prve polovice 7. mjeseca je taj broj rotacija se sve više i više povećavao. Dosta meni ljudi kaže, evo, stojimo, gledamo zrakoplove, dakle vide da se nešto događa, a posljedično i na Stradunu i po gradu se vidi veći broj turista, tako da je za sada zadovoljavajuća situacija. O situaciji ćemo malo detaljnije nakon jednog kratkog predaha. Dragi gledatelji, svakako ostanite uz nas. Dragi gledatelji, vraćamo se razgovoru. S nama je direktor komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik, Ivan Maslač. Situacija je, kako kažete, zadovoljavajuća. Nećemo reći da je izvrsna, ne može biti ni izvrsna naspram one koja se dogodila 2019. godine. Spomenuli ste letove u postsezoni, situaciju koja je najavljena u postsezoni. Naravno da ne možemo prognozirati, ne možemo znati što će se sutra dogoditi, no najave su dobre. Što se tiče, ajmo reći tako, 9. i 10. mjeseca, dokle traje ljetni red letenja, mi otprilike u najavi na današnji dan imamo oko 300.000 dolaznih sjedala, tako da trenutačno situacija je obećavajuća. Naravno, poučeni dosadašnjim iskustvom s obzirom na restrikcije pojedinih država, ako ih ne bude, mi zaista možemo očekivati dobru posezonu i mi bi to volili, ali evo, ne možemo mi na to utjecati s obzirom da to države strane donose. Jedino što mi možemo, evo, mogu samo to kratko spomenuti, možemo utjecati na način da i držimo distancu, da budemo odgovorni, da se cijepimo i u tom smislu da smanjimo brojeve. Evo, na početku pandemije, ono malo letova što je bilo, procedure su bile stroge, dezinfekcije, dolasci, odlasci, rizične točke i tako dalje. Kakve su procedure sad? Je li se tu... Mogu li biti takve sad kad ima letova, kad prolazi određeni broj ljudi? Dakle, manje više su procedure iste. Sam kapacitet terminala se smanjio budući potreban broj kvadrata po određenom putniku se povećao, tako da smo imali kapacitet sletanja i uzlijetanja sa 7+7 u sat vremena smanjili na 5+5. Međutim, i dalje, hvala Bogu, dolazi do gužvi i dolazi do preklapanja određenih zrakoplova. Međutim, i dalje, svi moraju nositi maske. Većina tih turista je cijepljeno, dezinficijeni su na svakom koraku. Plus, što u odlascima zaista dolazi do jednog malo teže situacije, zato što dosadašnje procedure
koje su, ajmo reći, uključivale provjeru viza, sada uključuju za svaku pojedinu državu da li je neko cijepljen, da li ima test, jer u tom slučaju mi ne smijemo pustiti te putnike u zrakoplove, jer onda smo mi penalizirani od strane aviokompanija. Tako da je malo tu kompliciranija stvar, pogotovo u odlasku. Ali evo, nama je drago da turista ima, mi se kao zračna luka, pogotovo zaposlenici i pogotovo putnički servis i handling odjel se bore maksimalno da opsluže i zrakoplove i putnike, tako da možemo svi biti zadovoljni. Ima li tih slučajeva da ljudi hoće u avion mimo procedura? Kakva je onda procedura? Što s njima? Moraju se udaljiti, u avion ne mogu. Dakle, imamo, se događa? Ima. Događa se situacija. Čim imate desetine tisuća putnika, zakon vjerojatnosti vam kaže da će neki od njih biti pozitivni. Naravno, zakon vjerojatnosti vam kaže da će neki možda biti malo i neugodni od tih putnika. Događaju se situacije, dakle, nakon antigenskog testa da žele se čekirati, da žele se ukrcati na zrakoplov. Mi u tom slučaju odlukom tih samih aviokompanija ih ne smijemo pustiti i dolazi čak i do određenih, ajmo reći, nekad poluincidentnih situacija, u tom slučaju se izove policija, a što se tiče samog zaraženog putnika, to je u ingerenciji Zavoda za javno zdravstvo da se pobrine o takvim putnicima. Mi kao zračna luka smo dodatno osigurali jedan prostor van same putničke zgrade gdje ti ljudi čekaju do osiguranja službenog prijevoza do njihovih smještanih objekata gdje će oni proći taj period dok ne ozdrave. Neki sektori gospodarstva su u situaciji, barem tako kažu, da zaborave sve ono što je bilo prije, da imaju sad pandemijsku situaciju, da kreću s poslovanjem iz početka. Koliko je pandemija zakomplicirala poslovanje zračne luke? Zakomplicirala je svima, pogotovo u turizmu, tako da pogotovo možemo reći sa prihodovne strane je stvorila veliki problem. Rashodi su, s obzirom da ne možete vi zatvoriti aerodrom, rashodi su, nisu u tom omjeru pali kao što su pali prihodi, tako da dolazite, možemo reći, 2020. godinu da smo završili sa gubitkom, što je bilo logično. Završit ćemo i ovu godinu sa gubitkom, što je isto tako logično. Likvidnost same zračne luke, s obzirom na prethodne godine, nije upitna, tako da smo tu stabilni, ali ne bi ovu situaciju pandemije samo iskoristio kao nešto negativno na što bi zaboravio. Dapače, sad jest, pogotovo u ekonomskom smislu, vrijeme za analizu poslovanja mnogih tvrtki da se usporedi predpandemijsko vrijeme, da se usporedi sadašnje pandemijsko vrijeme, tako da bi budućnost, samo reći tako, mogla biti i ekonomičnija, profitabilnija i u svakom slučaju bolja. Tako da ne bi nužno pustio tu situaciju i zaboravio je. Može se izvući nešto dobro i može se naučiti nešto dobro i pametno iz cijele ove situacije. Nadamo se da će to zaista biti tako. Jer vi sada objektivno imate jako male brojeve. Nije realno očekivati do godine da će se vratiti 2019. godina. Tako da, ajmo reći sad sa pogleda zračne luke Dubrovnik, vi imate statistiku iza 2013, 14, 15, 16. Znate s kojim resursima ste tada radili i koje su vam bile bolne točke, a procjene za recimo 2022, 2023, 2024, de facto kao da imate zlatnu kuglu gdje imate egzaktne podatke što vas čeka u odnosu na određeni broj putnika, što vas čeka organizacijski unutar firme. Kako zračne luke Dubrovnik, tako i većine gospodarskih subjekata koji se bave turizmom na području Dubrovačko-neretvanske županije i Hrvatske i cijelog svijeta. Često su vas pitali, pretpostavljam, za procjene. Tamo za 2020. godinu, pa za 2021. godinu, vjerujem da vas pitaju i za 2022. godinu. Mogu li se davati procjene? Pa procjene, kao što sam i rekao na početku emisije, kad ste me pitali kakva je situacija. Mi naravno da imamo uvijek model A, B, C, D i koliko već tih modela i u određeni indikatori kako se ponašaju, tako znamo bliže kojem smo modelu i naravno samim time posljedično što je nama činiti kao firmi u odnosu na procjene. Procjene se baziraju prvenstveno na svjetskoj razini. Kad pričamo o Dubrovniku, to su međunarodna putovanja, nema u nas veliki broj domaćih putovanja, tako da na temelju procjene i IATA udruženja aviokompanija i udruženja zračnih luka i na procjeni svih gospodarskih pretpostavki država koje većinom dolazi na području grada Dubrovnika, mi radimo određene modele. Tako da reći vam na današnji dan bit će taj i taj model, nije realno reći, ali radite određene modele i u hodu se otprilike usmjeravate prema onome što ste pretpostavili.
Evo, bili smo se dotaknuli nakratko financijske situacije. Koliko je drugačija, znači, obzirom na prijašnje godine, na dobro poslovanje, još uvijek je situacija ok. Koliko je ova pandemija promijenila, ne znam, broj zaposlenih, smanjila potrebu, povećala potrebu, imali sezonaca? Kad su u pitanju zaposleni, kakva je situacija? Što se tiče samog poslovanja zračne luke, manje više vam je onaj indikator svih gospodarskih subjekata koji se bave turizmom na području pogotovo grada Dubrovnika. Naš najveći problem i prije i sada je sezonalnost. Dakle, ne možemo mi ne zaposliti nekoga na 12 mjeseci, budući nama u 7. i 8. mjesecu, evo sad možemo konkretno reći, treba dosta velik broj putnika, a ne možete nekoga zaposliti na mjesec dana, morate na duži period. Naravno. Tako da vam to u određenom rashodovnoj strani stvara pritisak, ali to je tako kako je i ljude treba zaposliti. Ne samo gledati u dotičnom momentu koliko vam treba zaposlenih, vi morate gledati na budućnost koliko će vam trebati. Jer tržište rada, kako na području Dubrovnika, kako na području, pogotovo na području Dubrovnika, ali i na području i Hrvatske i cijele Europske unije, je pred velikim izazovima u narednim razdobljima. Tako da, a pogotovo po pitanju turizma i sezonalnosti, jedan podatak, od 2019. godine smo mi imali broj putnika u srpnju i broj putnika u siječnju je bilo otprilike 22:1. Tako da nije baš lako ljude zapošljavati i raskidati ugovore. U tom smislu, jes, izazovno, tako bih rekao, ali ništa što se ne bi mi uhvatili košta u budućnosti. Tako da, ako pandemija kao limitirajući faktor u međunarodnim putovanjima popusti, mi u tom situaciji pozitivno gledamo i po pitanju likvidnosti i profitabilnosti same tvrtke i po broju zaposlenih i po svakom drugom pitanju. Stalna radna mjesta su sačuvana kroz pandemiju? Stalna radna mjesta su sačuvana i to je bilo, dakle, mi i velika je pomoć države po tom pitanju. Veliki milijuni su nam, kako nama, tako i drugim gospodarskim subjektima potpomognuti. Sada, evo, konkretno dolazimo od ovog uvjeta, postotak cijepljenja, vidit ćemo kako će ići ta priča po pitanju pomoći, ali situacija je taka kakva je, treba je uzeti, treba izanalizirati i napraviti maksimalno dobro kako za firmu, tako i za zaposlenike. Dakle. Evo, spominjalo se kako se gospodarstvo oporavlja, kako postoji mogućnosti da se ukinu naknade, da u jednom doglednom vremenu, možda iduće godine tih naknada više ne bude, ali nećemo sad o tome. Sad... Činjenica je da su nama puno u vremenu kad nam je trebala pomoć, nam je Absolutno. Došla pomoć. Svima. I sada je već lakše malo i što se tiče nekakvih biznis planova na razini polugodišnjih i godišnjih, već je lakše planirati i te troškove zaposlenika, tako da onaj glavni udar, ajmo tako reći, nadamo se da je završio. Da, nadamo se svi skupa na dobrobit svih nas. Evo, predlažem jedan kratki predah. Dragi gledatelji, uskoro se vraćamo na studiju. Poštovani gledatelji, vraćamo se razgovoru. S nama je direktor komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik, Ivan Maslač. Dotaknuli smo se financijske situacije, dotaknuli smo se zaposlenosti, dotaknuli smo se trenutne situacije, nekakvih procjena modela za budućnost. No što je s onim što je bilo planirano prije i što je korona prekinula? Što se tiče projekata koji su zaustavljeni, jesu li zaustavljeni, hoće li se nastavljati, kad će se nastavljati? Dakle, manje više što se tiče projekta rekonstrukcije zračne luke Dubrovnik i projekta razvoja zračne luke, ona je manje više završila izuzev, ajmo reći tako, projekta samo izgradnje garaže za osobna vozila, koja je svejedno bila kao neprihvatljiv trošak, dakle, trebala se financirati našim sredstvima. To je sada stavljeno na poček. Što se tiče ostatka, mi jesmo radili određene procjene tada porasta broja putnika i tu jesu bili u planu neki još dodatni projekti. To jest, što se tiče planirane realizacije, sada stavljeno na jedan stand-by, ali objektivno nije ni potreba te neke projekte sad razvijati, ali ona glavnina
hvala Bogu, je napravljena točno prije početka pandemije. Tu smo imali sreću, tako da sada, za razliku od svih prijašnjih kriza koje su pogađale Dubrovnik i zračnu luku, od agresije, od velike ekonomske krize, svi drugi aerodromi, ajmo reći, konkurentskih destinacija na Mediteranu i Europi, su uvijek imali bolju startnu poziciju nego Dubrovnik. Ovo je situacija gdje Dubrovnik zaista ima vrlo dobar, gotovo odličan i terminal i operativne površine, tako da u tom smislu ne kaskamo za našom konkurencijom, tako da evo, stvarno možemo biti optimistični po pitanju budućnosti što se tiče naših mogućnosti. A sad ćemo vidjeti kako će se cijela situacija... Dobro, zaista se puno napravilo. Ne morate doći na aerodrom i ući na aerodrom, samo prođete kraj njega, vidi se da se zaista puno toga napravilo. Počele su dolaziti međunarodne dobre ocjene za naš aerodrom, tako da... Kako ste rekli, da, imali smo sreće da se sve dogodilo prije. Da. U pitanju kvalitete, sama infrastruktura je vrlo dobro, do odlično. Naprimjer, uvijek mi možemo naći neke zamjerke, ali kad generalno pričamo, to je stvarno jedan respektabilan infrastrukturni objekt. Tako da u tom smislu uvijek može malo bolje, ali za razliku, kao što rekao, od dosadašnjih situacija, to nam je puno, puno lakše. Što se tiče tih nekakvih predviđanja za oporavak, ona su još uvijek tu, oporavak još nije došao, cijela situacija još nije završila, niko ne zna kada će i kako će završiti, nadamo se da smo pri kraju, no one procjene koje su bile prije, recimo prošle godine, jesu li one tu, je li prolazi onako kako se predviđalo? Mislite, 2021. u odnosu na procjene iz 2020. Tako. Otprilike smo u tim nekim gabaritima. Evo, kao što sam rekao, bilo je nekoliko modela ABC, mi smo na ovom pozitivnijem, srednjem nekakvom modelu, tako da u tom smislu, ajmo reći, tu smo negdje, možda korak čak iznad nego što smo planirali. Ali želim naglasiti, još ima trećina osmog mjeseca, deveti, deseti. Da, puno toga je. Puno toga razdoblja ima za nekakvu generalnu ocjenu godine. Što je sa prostorima u okviru Zračne luke Dubrovnik, sa šopovima, sa restoranima? Što je s najmovima? Kakvi su uvjeti za rad unutar Zračne luke? Jesu li se smanjile cijene najma? Taj oblik poslovanja na svom zemlji. Dakle, što se tiče samog poslovanja i outsourcinga određenih prostora na području Zračne luke Dubrovnik, mi smo čim je krenula pandemija, budući smo već tada znali da neće to završiti u mjesec, dva dana, svjesni smo bili udara na naše najmoprimce, svjesni smo bili velikih iznosa najma koje smo mi postigli tamo. 2018. i 2019. godine smo imali nove natječaje, visoke cijene smo postigli. Cilj nam je bio zadržati te ugovore, tako da smo već prošle godine, dakle tijekom ožujka, donijeli odluku od 70% popusta na sve najmoprimce i to se odnosilo odmah na godinu dana. Tako da ti najmoprimci mogu u svoje biznis planove točno znati što ih očekuje po pitanju Zračne luke Dubrovnik. Kad je došla ova godina, treći mjesec, također smo, evo kao što se čini ispravno, pogodili koliki je taj broj putnika i da cijene najmova su objektivno više odražavale realnu cijenu u odnosu na brojeve iz 2018. i 2019. Tako da smo opet donijeli odluku o godinu dana popusta od 70% do kraja veljače. Sada evo mogu odmah javno reći, realno iza tog perioda, ako ne bude po pitanju korone i nekih negativnih, nepredviđenih situacija, realno je da se mi vratimo na ugovore iz 2018. i 2019. godine, a zaista mislim ove dvije godine da, iako njima u troškovima nije to u postotku velik iznos, ali da im je bila jedna pomoć značajna od strane Zračne luke Dubrovnik. Apsolutno. Evo nekako praznovjerno uvijek imam potrebu na to, ako ne bude negativnih, reći, ma neće, nadamo se da neće, pa ću reći i sad. Spomenuli smo i cijepljenje i procijepljenost i potpore države koje sad zahtijevaju određeni 70% procijepljenosti i tako dalje. Kakva je procijepljenost u Zračnoj luci? Mi taj podatak niti smijemo pitati službeno, niti ga smijemo pitati, niti ga po GDPR-u mi tražimo taj podatak. Evo, imamo taman sad predati zahtjev za potpore, mislim da je čak jučer i predan, tako da nakon što Zavod za zapošljavanje pošalje te
brojeve Zavodu za zdravstveno osiguranje, znat ćemo i mi koliki je postotak i procijepljenosti i ljudi koji su na ovom serološkom testiranju imaju antitijela, tako da i oni ulaze u tu COVID putovnicu, tako da ćemo evo prilike znati. Ali mi kao poslodavac nismo išli na nikakvu anketu, na nikakvo traženje takvih podataka. Koliko je putnika sad kroz ovo ljeto prošlo kroz vašu luku? Imate li taj podatak? Da ne pitam onako, dakle, rekla bi brutalno, milijunti, dvomilijunti. Oko 500.000 smo tu da negdje. Dobro. Dakle, ovaj, recimo, što se tiče kolovoza, već smo na 215.000 sa jučerašnjim danom, a prvih 7 mjeseci smo završili na 290.000. Tako da je prvih 7 mjeseci 290.000, od toga 190 u sedmom i onda sad već 215. Dakle, vidi se jedna krivulja uzlazna po pitanju broja putnika. Kako je završila 2019. bila? 2019. je bila 2.894.000, dakle 2.900.000 mi to tako rečemo. Nije bio tromilijunti putnik. Kad će se vratiti milijunti, nadamo se već do godine, nije realno ove godine, nećemo se lagati, a dvomilijunti i tromilijunti na nama je generalno kod destinacije da učinimo sve najbolje, s tim da dosta mi pričamo na toj godišnjoj razini. Meni je puno zanimljivija ova mjesečna razina gdje pričamo i o vršnim nekim kapacitetima i zračne luke i grada Dubrovnika i infrastrukture općenito koja to može podnijeti. Tako je. Neka sve nastavi ovako kako je sad. Ostaćemo u tom nekom tonu. Ja ću se zahvaliti na razgovoru. Vidimo se opet za par mjeseci. Tamo pred kraj godine u nadi da će sve ostati pozitivno kad ćemo opet iskomentirati cijelu situaciju. Puno vam hvala. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Naravno, ostanite i dalje uz program Libertas televizije.